komentar, ne treba. Pa možeš pričati slobodno. A evo, selo Kusonje, četničko uporište. Proporcionalno se nalazi otprilike ovako, 75% srpske nacionalnosti, 20% Hrvata i 5% ostalih. Kuće, stanja, u izuzetnom, dobrom još učuvanom stanju, jer velikih ratnih situacija, odnosno, borbi nije bilo. Utekli su nemalo bez ispaljenog metka, desno od nas šume, odnosno brdo, domaći naziv, produžetak Čukura, koji je trenutno neutralna zona. Da, gledaj gore. Evo, upravo se vidi jedan gospodin sa suprotne strane koji nas osmatra. Po nama se ne puca, Hrvatska vojska drži položaj ovdje. Jedna od barikada koja je bila ovdje, koja je probijena prilikom napada. Zona u kojoj smo sigurni još uvijek u dogovoru sa suprotnom stranom. I upravo se približavamo mjestu gdje se nalazi masovna groblja za naših dječaka. Kraj je utekao, pobjegao zbog neimanja hrane, prestali prehrambenih artikala jer se nije moglo živjeti, jer bivša Jugo armija jednostavno nije ispunjavala te neke svoje obećanja da će hraniti narod. E, ovdje budemo sad svi slali, okrenut ćemo vozila u pravcu Pakraca. 4, jer isto je friška zemlja. Ja predlažem da ovdje prije krenemo, jer ona krmača što je ubijena u borbi, evo tu je tijelo, pa da ako vi pišete dubinu, taj otkope i tako dalje, to isto pa da možete, zašto smo vođeni ovdje prije nego tamo i tako dalje. Nismo htjeli bez vas. Dobro, da vidimo sad. Evo ovako, moramo dogovoriti sad ko će stići gdje tehničar, stigne i ne stigne komunalce, evo dečko to će ovdje spavati. Picok, picok! Ovo ništa ne vedi. Sad se veke ugašeno. Sad je ugašeno. Pa sad sam je ugasio kad sam s gospodinom razgovarao. Ajde, pošalji mi krim tehničara i pošalji mi komunalac ovdje, dečke, za iskop. Razumio. Gdje mi je tu?